Ne govorim s tobom i ništa nije kao prije. Čija to pisma čitaš, tišina, samo tišina lije. Hej, pogledaj me u oči, što čovjek može da proguta? Ima li snage za još 5 minuta? Ili smo stigli do kraja puta? Ako se rastanemo onako pošteno i sami, što ćemo reći susjedima, poštaru i tvojoj mami? Jer ako se rastanemo, neće se srušiti svijet, doći će novi stanari u Moša Pijade 35. Ne govorim s tobom, drugačija si, nisi ista, izgubili smo nepovratno djetelinu s 4 lista. Hej, pogledaj me u oči, što čovjek može da proguta? I ima li snage za još 5 minuta? Ili smo stigli do kraja puta? Ako se rastanemo onako pošteno i sami, što ćemo reći susjedima, poštaru i tvojoj mami? Jer ako se rastanemo, neće se srušiti svijet, doći će novi stanari u Moša Pijade 35. Ako se rastanemo onako pošteno i sami, što ćemo reći susjedima, poštaru i tvojoj mami? Jer ako se rastanemo, neće se srušiti svijet, doći će novi stanari u Moša Pijade 35. Doći će novi stanari u Moša Pijade 35.